Jedno duže pitanje, ali rezime pitanje na kraju kaže naše pitanje, da li djetetu može da se uči rukja? Ako ne, da li može da se uči nama kao roditeljima djeteta? U svakom slučaju, znači, roditelji su napisali pitanje gdje dijete ima poteškoća u razvoju, sumnja se na autizam i tako dalje. Da li se dijete u takvim slučajima može voditi na rukju? Apsolutno da. Znači, dosta tih bolesti može se liječiti i učenjem Kur'ana, jer Kur'an liječi i tjelesne i fizičke i psihičke bolesti. Apsolutno, znači moramo u to vjerovati da Kur'an liječi, jer je to Allahov govor, liječi i fizička oboljenja i psihička oboljenja. Na nama je koliko se mi bojimo Boga, koliko u to vjerujemo i koliko je iskren onaj koji uči rukju ili koliko smo iskreni mi koji djetetu svome učimo rukju. Tako da nema smetnje kada se otkriju takve bolesti da se dijete liječi i medicinski, ali isto tako da i roditelji svome djetetu da uči rukju. Nema potrebe ovdje nikakve da se roditeljima uči rukja zato što dijete je bolesno. To nema nikakve potrebe, ali da djetetu se uči rukja, da. Da mi kao roditelj svome djetetu učimo rukju, je li teško kada dođemo, hoće dijete da legne spada, stavimo ruku na stomak, stavimo na glavu, proučimo ono što znamo od Kur'ana, kul huva Allah, kul euzubi rabil fele, kul euzubi rabin nas, ajetul kursi, sve su to izuzetne korisne i sure i ajeti, gdje uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala možda baš zbog iskrenosti svojih roditelja i roditelja tog djeteta i želji da se ono izliječi, možda uzvišeni Allah dadni prije lijek u njihovoj ruki nego u ruki nekoga tamo koji možda nikad u životu to dijete prije toga nije vidio. Tako da znači nema smetnje kad su u pitanju ove vrste oboljenja da se i dijete odvede da mu se uči rukja, a i roditelj i otac i majka mogu s vremena na vrijeme učiti svome djetetu rukju.